sve županije. Prošli smo većinu slavonskih županija, Požeško-slavonsku, Brodsko-posavsku, Vukovarsko-srijemsku, Osječko-baranjsku, Zagorsku i na kontinentu. Prošli smo Dubrovačku i zajedno s Splitsko-dalmatinskom i tu razgovaramo i vodimo razgovore na temu novog zakona o turističkim zajednicama, za kojeg su smjernice izašle. Ono što je i glavna poruka i najveće broj pitanja, jednostavno mi stalno govorimo već 3-4 mjeseca, nema ukidanja, stvarno nema više ukidanja. Želja nam je napraviti jedan dinamizirani sustav koji će nositi inicijativu, sustav koji će na taj način, kojemu će biti znatno olakšano djelovanje i sustav koji do sada se više ne bi brinuo o destinaciji, već koji bi upravljao sa destinacijom. Dakle, turističke zajednice postaju destinacijske management organizacije u što se trebaju transformirati, trebaju voditi računa o destinaciji, trebaju nositi inicijative za kreiranje novih turističkih proizvoda i to sustav treba kontinuirano podržavati u budućnosti, to je ono za što se mi zalažemo. Bilo je jako puno detaljnih pitanja, dakle da smo imali na sastanku načelnike, gradonačelnike i direktore, odnosno direktorice turističkih zajednica. Pitanja su bila konstruktivna, vezana za moguće povezivanja, za ove destinacije koje u javnosti izazivaju jako puno polemika, no međutim, dakle, sustav destinacijskih management organizacija, odnosno turističkih zajednica, prati administrativni sustav, a sve ostalo je na dobrovoljnoj osnovi i ukoliko destinacije, odnosno turističke zajednice, lokalne razine, imaju potrebu, namjeru i želju, što držimo da je dobro za jednu destinaciju udruživati se, one će to na dobrovoljnoj bazi moći napraviti. I to će zakon kao takav prepoznati. Isto vrijedi i za županiju. Koliko netko procjenjuje da može bolje sam, moći će bolje sam. Dakle, ni na što ne utječemo. Utječemo bolje na podjelu rada između razina. Utječemo na decentralizaciju novca gdje spuštamo sa nacionalne razine, pogotovo na regionalnu razinu, povećanje i poslovne i boravišne pristojbe. Financiranje regionalnih turističkih zajednica će biti 50% veće od županijskih turističkih zajednica nego što je bilo do sada. I radimo još jedan čitav niz promjena gdje bi sustav, pogotovo i u kontinentalnom dijelu, imao znatno bolju financijsku podršku za realizaciju svojih projekata i za daljnji razvoj turizma. Drago mi da je danas došlo do ovog sastanka jer su se mnoge nedoumice koje su se i strah, bi mogao čak reći, koje se vukao u turističke djelatnike danas raspršio kao sapunica. Jer prije svega biti ovog zakona da turističke zajednice budu mobilni, efikasnije, a s druge strane da nas apsolutno nitko na ništa ne tjera. I da ćemo moći sami odlučivati da li se budemo udruživali sa kojom županijom ili ne bude. Da li se ne budemo, ali bilo je interesantno i to sam rekao unutra sjedeći ovako sa jedne strane stola da vidite lica ljudi koji su sjedili unutra, točno vidite ko je došao iz privatnog sektora, a ko je iz društvenog sektora. I mi se moramo jednostavno naučiti da mi moramo stvoriti uvjete da budemo konkurentni i samo na taj način ćemo dobiti gosta. I to je zapravo i poruka. Moramo biti dobri, moramo biti prepoznatljivi i onda ćemo dobiti turista bez obzira da li imamo more ili nemamo more. Mora nemamo, ali imamo toplice, imamo dvorce, imamo kurije, imamo prekrasno sačuvanu prirodu, imamo dobre komunikacije, dobre ceste, imamo, gradi nam se, bit će još bolje i apsolutno nema nikakvog razloga da ne budemo uspješni u turizmu. Koliko ovim zakonom zapravo visimo velikim dijelom sami u sebi. S jedne strane nam država omogućuje veća financijska sredstva, a s druge strane daje nam mogućnost da sami odlučujemo kojim ćemo putem ići. I to zapravo smatram da je jako dobro,
jer nećemo moći prebacivati krivnju na nekoga drugoga. Da li će ja u ovom trenutku, da li ćemo se mi udruživati sa nekim županijama ili nećemo, u ovom trenutku ne mogu dati taj odgovor. Mi surađujemo već s mnogim županijama na mnogim konkretnim projektima i jednostavno, ako ćemo naći zajednički interes, onda ćemo se udružiti, ako nećemo, onda nećemo.